pod pokroviteljstvom Ministarstva poljoprivrede, Ministarstva gospodarstva, Hrvatskih šuma i Hrvatske gospodarske komore otvorena je 41. po redu Ambijenta. Ovaj međunarodni sajam namještaja, unutarnjeg uređenja i prateće industrije od velike je važnosti za Hrvatsku. To je obveza zapravo na sve one trendove moderne komunikacije da ga iz godine godinu napređujemo i gospođa direktorica sa novim programima u samom sajmu daje veliki obol tome i siguran sam da Ambijenta će i dalje biti jedan od najvažnijih sajamskih regionalnih priredbi. Posjetite li u idućih nekoliko dana Zagrebački velesajam, moći ćete vidjeti što nude industrija, dizajn i outlet. Tri osnovna segmenta ovogodišnje Ambijente. Javnost je pozvana da se uvjeri, da se samo osvjedoči u veliku kreativnost hrvatskih dizajnera, koja je ovdje prisutna iz segmenta prototipova mladih, još neafirmiranih dizajnera. Nadamo se da će se dizajnerima isplatiti, da će pronaći interes kod proizvođača, te da će krenuti i u komercijalnu proizvodnju. Ovogodišnju Ambijentu možete posjetiti do 19. listopada.